Završena je humanitarna akcija Innerwheel kluba Pula Slušamo rukama, koja je organizirana u suradnji s Udrugom gluhih i nagluhih Istarske županije i glazbenom školom Ivana Matetića Ronjgova. Danas su predstavljeni i rezultati ove humanitarne akcije. Riječ je o 24. godišnjoj akciji pulskog Innerwheel kluba, točnije o koncertu učenika i nastavnika glazbene škole koji je održan 18. lipnja u Domu hrvatskih branitelja. Sredstva za udrugu gluhih i nagluhih prikupljala su se prodajom ulaznica, donacijama prije i poslije koncerta ili pak direktnim uplatama pojedinaca i tvrtki. Prikupljeno je 6.380 eura. Novac je doniran udruzi za uređenje njihovih prostorija u Antikovoj ulici, u neposrednoj blizini Doma branitelja. Ove godine smo se odlučili pomoći udruzi gluhih i nagluhih Istarske županije s obzirom na to da im do sada nismo pomagali, a iskazali su potrebe i evo, doista se nadamo da će svoje buduće aktivnosti provoditi s puno više motivacije i elana u novim, novouređenim prostorima. Pa evo, najprije da se zahvalim Innerwheelu na provedenoj humanitarnoj akciji. Njome smo uspjeli osvježiti prostore, urediti prostore naše udruge na način da smo prebrusili i prelakirali parkete u društvenim prostorijama, u uredu i u sali za sastanke. Također smo u dijelu društvenih prostorija postavili laminat. Ofarmali smo dio stolarije u prijemnoj kancelariji, u uredu i u društvenim prostorijama. Također kupili smo novi zvučnik, proveli instalaciju ispred stropnih ploča i to bi bilo to. Inače, udruga ima svoje sjedište u Antikovoj ulici već dugi niz godina, a u njihovom radu redovno ih pomaže i grad Pula. Pa evo, za početak je ono što je možda najvažnije, udruga skoro od samih početaka djeluje u ovom prostoru koji je prostor grada Pule i zaista nam je drago da smo partneri po tom pitanju i naravno tu smo za pojedine njihove aktivnosti i programe, tako da podržavamo evo već više godina. Pored doniranih sredstava prikupljenih u humanitarnoj akciji, udruga je za okončanje svih radova u svojim prostorijama pridodala i svoja sredstva, točnije 1400 eura.